Aha, prvo mjesto, najbolje. Tomislav i Marija su poslužili za, ja sam ih fotografirala, evo naslovnicu nove mapice za maturante, ali zapravo poslužili su mi i kao modeli kako bih vam pokazala i podijelila naš novi mural koji su učenici oslikavali tijekom dana Erasmusa. On u sebi objedinjuje sve ono što mi već godinama pričamo, a to su korijenje i krila koje im dajemo. Dani škole. Ove godine smo odlučili stvarno u više dana obilježiti kako bismo što više učenika, ne samo uzvanike, nastavnike, izabrane učenike u ovoj dvorani ugostili. Tako je, nije to bilo jučer, svi su mi se dani spojili u jedan dugi ponedjeljak. Prekjučer su učenici sudjelovali u prvom školskom, baš povodom dana škole, natjecanju u futsalu. Želja nam je naravno to proširiti na više sportova, ali kako nam je jedan od mentora i profesora tjelesnog već na višemjesečnom bolovanju, evo zahvaljujem profesorici Jeleni Bogović, Jeleni Mikičić, puno Jelena u našoj školi, i Viktoru koji je evo neki dan došao na zamjenu u stvarno jednoj lijepoj organizaciji. Još jednom čestitam momcima, drugom S, trećem E i prvom GB kao pobjednicima prvog turnira. Evo, koristim priliku podsjetiti da sam prošle godine izazvala načelnike i gradonačelnika kako bismo mogli, a stvarno evo i sljedeće godine zajedno s profesorima sudjelovati u nekom turniru ili prijateljskoj utakmici. Dan prije, to je bio ponedjeljak 2. lipnja, ugostili smo naše drage prijatelje iz Budimpešte, iz Mađarske. Riječ je o hrvatskoj školi koja objedinjuje i vrtić i osnovnu školu i gimnaziju i đački dom, i oni bi danas bili ovdje s nama, ali smo evo odlučili Dan državnosti, dane grada Krka i dane naše škole zapravo započeti s njima, gdje evo dugo nismo se svi skupa okupili u našoj velikoj dvorani negdje od korone i svi su učenici i nastavnici prisustvovali njihovoj priredbi, odnosno to je kao jedan povijesno-glazbeni presjek priča i o Zrinskima i o Frankopanima, tako da se nadam da će ih u budućnosti sljedećih godina i stvarno preporučam i načelnici općina i ravnatelj osnovne škole možda u suradnji s nama ugostiti. Stvarno hvala vrijedna predstava. A danas su s nama nove gošće iz Ljubljane. Taman sam se s jednom manjom ekipom, s obzirom da je ovaj jedan krug naše Erasmus akreditacije završio 31. svibnja, vratila iz Ljubljane i evo velika mi je čast i pozdravljam po prvi put u našoj školi ravnateljicu Srednje škole za gastronomiju i turizam iz Ljubljane, Inku Nosa. Pozdravljeni. Nam je došla i nastavnica kuharstva Darinka, dobrodošli, a u svakom slučaju smo da smo kliknule, tako da se suradnja nastavlja. Uvijek dajem sve od sebe, uvijek dajemo sve od sebe, evo svaki dan je novi izazov. Ovo je samo jedan mozaik našeg dana otvorenih vrata gdje smo ugostili osmaše iz svih osnovnih škola otoka Krka i ovom prilikom zahvaljujem ravnatelju i ravnateljicama koje su danas opravdano odsutne jer je neki eko sajam, ako sam dobro shvatila, ili sajam smotri u Malinskoj. U svakom slučaju završit ću i s time, ne sad još, ali lijepu suradnju imamo i kao što sam rekla ishodište bodula, visok je postotak i bilježemo kontinuirano, pogotovo zadnjih godina visok postotak osmaša koji upisuju našu školu. Sad treba kliknuti play Miljana. Što je novoga od prošle godine? 30. travnja da dan osnovne škole. Evo, obilježili smo i svečano otvorili i novo igralište. Riječ je o kompleksu multifunkcionalnom koji pokriva više sportova
i tada su, a većina učenika koji su tog dana bili u školi i nisu pisali pisane provjere, zajedno sa hvala Igoru, ali najveće hvala naravno gradu Krku i našem gradonačelniku Dariju Vasiliću koji je omogućio da srednja škola, ali ne samo naši učenici, nego cijeli grad Krk, odnosno svi dragi gosti, ne samo grada Krka, nego i otoka Krka mogu, a možete to posvjedočiti, prođite svakog dana, puniti igralište i baviti se sportom i to sve nek ide u prilog ovog našeg cjelogodišnjeg projekta Uvijek dajem sve od sebe, koji upravo potiče i mentalno zdravlje i bavljenje fizičkim aktivnostima i sportom, tako da veliko hvala. Bravo, Darija. Da Erasmus obogaćuje život i širi vidike, kao što sam malo prije srdačno pozdravila naše gošće Ljubljane, osjetili su mnogi naši učenici koji su imali priliku, a imat će sljedećih godina, s obzirom da sam i ove godine povukla i novih 30.000 eura, ide u novi krug mobilnosti. Ove godine su učenici, a tradicionalno već imamo partneri, velika je to stvar imati provjerene škole, pohađali nastavu i bili dio obrazovnih sustava i Austrije i Francuske i ugostili smo puno učenika i novih partnerstava sklopili, tako da najavljujem i u Belgiji zajedno s Ponikvama suradnju. Učenici već godinama dolaze kod nas. Znate da smo ekoškola i ekosvijest potičemo, a u svakom slučaju ove mobilnosti se zasnivaju i na poticanju zelenog putovanja. Evo, Francusku baš ne možemo autobusom i vlakom, ali zadnji smo mi do Ljubljane, između ostalog, putovali vlakom, tako da se priča nastavlja. Naši dragi maturanti, ove godine imamo najmanju generaciju, sad ove brojke godinama rastu, ali nažalost nisu svi sudjelovali, maturanata inače 66. Stvarno su na jedan dostojanstven, prekrasan način proslavili i s obzirom na tako i manju brojku i hvala i Marini Punat koja nas je ugostila kad je to bilo početkom travnja, 5. travnja. Naši maturanti inače ovih dana već su počeli pisati državnu maturu, ovo su HTT-ovci. Evo, zanimljivost te godine kad sam ja postala ravnateljica 0 je konobara, odnosno samo 5, jedna djevojka ovdje nedostaje kuhara upisalo, ali smo jako ponosni što brojke zadnjih godina rastu. Sljedeće godine ćemo obilježiti veliku obljetnicu, znate da smo prva škola iz županije i kao otočna škola, ali među školama tada davno kad je počeo pilot program škola ambasador Europskog parlamenta, tako da očekujem sljedeće godine puno događanja, priča se nastavlja i učenici dalje sudjeluju, kao što smo bili u veljači u Zadru na jednom velikom skupu svih škola, danas ih je već 60, možda i više, uključenih u taj hvala vrijedan program. Kad smo bili u Budimpešti u prijateljskoj Košek školi, primio nas je i veleposlanik, ali bitnije je da smo tada vidjeli, ja sam javila Toniju, da on na svom stolu drži sličicu Baške, a nije imao Bašinsku ploču u svom uredu, sad ima, jer smo mi darovali. Nažalost, nije cijela grupa učenika mogla ući, samo nas par. Ovo me ispunjava posebnim ponosom, žao mi je da nije s nama gospodin Lončar, koji je dalje aktivan u Crvenom križu, ispričali su se iz gradskog iz okruženja Crvenog križa, ali evo Doris i Damjan su među učenicima, maturantima naše škole koji su nakon desetljeća, čak se ni gospodin Lončar ne sjeća kada je u ovoj dvorani zadnji put, ako neko zna recite mi, tražim taj podatak, bilo organizirano darivanje krvi, tako da smo obnovili i tu tradiciju, kao i, što ću vas možda neki izazvat za partiju stolnog tenisa, u svakom slučaju ovo je dio tog našeg murala.
Nismo samo njih dvoje ili neki od maturanata za najavu kraja njima nastavne godine fotografirala, nego i naše drage konobare koji su između ostalog drže u ruci vučedolsku, odnosno vukovarsku golubicu. Tada mi smo poslužili kao manekeni da najavimo jedno od niza naših humanitarnih događanja, konkretno za vukovarske leptiriće. A da je škola naš drugi dom i vidim da bivši učenici, sve ih pozivamo i puno smo obljetnica mature i ove godine obilježili. Pozitivno se osvrću na ovu novost u našoj školi, koja je, znači, drugi dom, puno vremena učenici provode, pa da onda imaju taj osjećaj i dnevnog boravka u našem školskom predvorju. A kako nam je godina počela? Počela nam je sa međunarodnim turnirom u Budimpešti, gdje su naši košarkaši osvojili 4. mjesto i priznajem da sam tada prijateljski posudila i u biti smo jedni drugima, svi mi škole s kojima surađujemo, međusobna inspiracija, ovaj naziv, kako se zove njihov međunarodni turnir na kojem ćemo i sljedeće godine sudjelovati, uvijek dajem sve od sebe. Pa tako i ovoj priči o promociji naše škole, nastavku bavljenja tradicijom, ali svim suvremenim tokovima koje nosi, evo između ostalog i najavljena modernizacija strukovnog obrazovanja. A evo za učenike, ovo sam jutros ubacila zadnji slajd i zna i gospodin gradonačelnik jer smo se nedavno zajedno našli sa tim izvršnim odborom turističkog etnofilma s današnjim danom, ali to ću kasnije objaviti, javni poziv našim učenicima za fotografije, odnosno video uratke, jer žele da upravo vi budete idejni možda autori njihovog novog plakata za festival filma najavljen, znači za rujan 2025. u gradu Krku. Tako da ovo samo kratki isječak, hvala na pažnji, nastavljamo Tomislave, dalje predajem mikrofon, hvala vam.